U belgijskom glavnom gradu počinje novi dan. Robin Rodrigo je opet prenoćio vani i to odmah ispred ureda za dodjelu azila. Ovaj 47-godišnjak iz Šri Lanke čeka na obradu njegovog zahtjeva. I asked their room, then he told me right now we don't have room because too much people this country. Then he want to sleep on the floor. I sleep on the floor. Robin je beskućnik. Svako jutro čeka ispred ureda za dodjelu azila kao i mnogi drugi. Briselski centar za provjeru prava na azil svako jutro za klijente otvara svoja vrata samo pola sata. Lijevo čekaju žene, djeca i obitelji, a samci, muškarci, desno. Za žene i djecu je osiguran smještaj. Ali od listopada 2021. za pojedine muškarce više nema mjesta u prenoćištu. Oni samo dobiju formulare kako bi se mogli upisati na i onako prepune liste čekanja. A dok čekaju, pomažu im briselski volonteri. The guys have nothing to do, nothing to eat, nowhere to go, but normally according to the Belgian law, the Belgian authorities are compelled to give a shelter and to give food to these people. And they decide not to comply with the law. They don't care. Nakon što ured za tražitelja azila u 9 sati zatvori vrata, ljudi se razilaze. Robina, njegova vjera, vodi ka briselskoj katedrali. Tamo se moli za izlazak iz ove situacije. Robin kaže da svoju ženu i djecu nije vidio već 3 godine. Dodaje da su mu na ulici ukrali njegove stvari i da zato više nema ni putovnicu. I want to move the family, then when I got visa, then I can take my 2 kids and my wife. Then I like to stay here. I like to help people, but I don't have money. Humanitarna organizacija Flüchtlingenwerk kaže da proces provjere zahtjeva za azilom u Belgiji traje u prosjeku 440 dana. Po zakonu EU-a, ti ljudi imaju pravo na smještaj i hranu dok čekaju da se riješi njihov zahtjev. You see an overall race to the bottom in the whole of the European Union when it comes to the common asylum system, where every country thus a bit worse than the neighboring country. Stotine ljudi nisu se uspjele čak ni registrirati. Njihovog imena nema na listi čekanja. Belgijski sudovi su izrekli već 8000 presuda protiv vlade zato što ne ispunjava svoje obveze po pitanju prihvata tih ljudi. Na isti način je u 1700 slučajeva presudio i Europski sud za ljudska prava. Belgijski državni tajnik za azil nam je poslao pismenu izjavu. On kaže da je Belgija samo u 2022. zabilježila porast broja novih zahtjeva za dodjelom azila za 40% i da je u Belgiji osigurano 34.500 mjesta za prihvat tih ljudi, što je najviše do sada. On dodaje da nitko ne može tvrditi da država nije voljna pomoći. Život beskućnika i čekanje. Za Robina je ova situacija nova. On je uvjeren u to da je budućnost njegove obitelji ovdje, u Europi.